Kako su vaši zaposlenici? Jeste li se ikada zapitali koliki je njihov utjecaj na zadovoljstvo vaših kupaca? Što ako vam kažem da su zadovoljni zaposlenici ključni za uspjeh vaše kompanije? Ja sam Mirela. Moj posao je pomoći tvrtkama da njihovi proizvodi i usluge postanu korisni, jednostavni i ugodni za korištenje. Kao konzultant za korisničko iskustvo donosim vanjsku perspektivu i novi uvid u vaše poslovanje. Prepoznajem i rješavam probleme poput ovog. Uložili ste u tehnologiju, imate najskuplje sustave i programe, ali stvari ipak ne štimaju. Jeste li se zapitali kako su vaši zaposlenici? Zašto odlaze, nisu motivirani, ne daju ono što vi od njih očekujete, ne snalaze se, prespori su? Kako promijeniti tu priču? Zamislite da je vaša firma kazalište. Vaša publika su vaši korisnici. Korisnik je kupio kartu i došao na predstavu. Drugim riječima, uložio je svoj novac i vrijeme i poklonio vam je svoju pažnju. I naravno došao je s određenim očekivanjima. Na pozornici su vaši frontline zaposlenici, prodavači, dostavljači, monteri, call center agenti i svi oni osiguravaju da se predstava odvija. Ono što publika ne vidi je backstage. Tamo je cijela vojska ljudi zadužena da se posao na pozornici odigra u skladu s onim što ste svojoj publici obećali. Kako biste dobili ovacije, frontline i backstage zaposlenici moraju znati kako cijeli sustav radi. Tko ima koju ulogu, gdje stoje, kako se koriste rekviziti, kad se diže i spušta zastor. Kao što sagledavate potrebe, želje, prepreke i strahove vaših korisnika, na isti način trebate sve to sagledati na razini svojih zaposlenika i zadataka koje oni obavljaju. Ako zaposlenicima date adekvatan scenarij, upute i rekvizite, oni će svoj posao raditi opušteno i sa zadovoljstvom, a korisnici će to osjetiti. Zaposlenici koji znaju koja je njihova uloga, razumiju i kako njihov rad utječe na krajnjeg korisnika. Korisnik, zaposlenik i proces su sveto trojstvo customer experience-a. Ukoliko jedan od segmenata nedostaje ili šteka, korisničko iskustvo pati i vremenom se urušava. Kupac neće biti zadovoljan, kao ni vi uspjehom svoje tvrtke. Nikad ne zaboravite da su vaši zaposlenici prva linija obrane vašeg brenda. Uložite u njihova znanja. Na adresi cxbydesign.hr pogledajte koje edukacije za zaposlenike vam mogu poslužiti za stvaranje izvanrednog korisničkog iskustva.